Poštovani gledatelji, dobro večer i dobrodošli u Dnevnik N1. Ovo je vijest dana. Vlada sutra donosi proračun za iduću godinu i odmah ga šalje u Sabor. Ministar financija ne želi otkriti detalje, poručuje sve ćete znati sutra. U Dnevniku još donosimo. Sindikati nezadovoljni ponudom vlade za povećanje osnovice plaće u javnim službama, ne postigne li se dogovor u petak, spremaju se tužbe. Nakon afere sa zaraženim mesom, ministar poljoprivrede u pogonima domaćih proizvođača poručuje jedite domaće, kvalitetnije je i zdravije. Austrija grubo krši odluku vlastitog visokog suda o suspenziji vraćanja izbjeglica. U Hrvatskoj najveći broj vraćenih upravo iz Austrije. Spličani poludjeli za učenjem egzotičnih jezika, traženi kineski i arapski, provjerili smo zašto. Vlada će sutra donijeti proračun za iduću godinu, najvažniji dokument koji će odrediti smjer kojom će država ići. Dan uoči dana da ministar financija ne otkriva previše. Idemo odmah do Trga Svetog Marka gdje je naša Nikolina Zavišić. Nikolina, što si doznala o proračunu? Pa znamo ono što je sigurno, da je proračun gotov, da čeka sutrašnju sjednicu vlade, ali ono što je posve sigurno da taj proračun neće dati odgovore na sva pitanja. Odnosno, danas je održana sjednica uže kabineta na kojoj su dogovorene još zadnje izmjene. Ono što je zanimljivo na toj sjednici su bili ministri koji se već sada smatraju ministrima dobitnicima, koji su se već tako pohvalili. Odnosno, ministar branitelja Tomo Medved, za kojeg je jasno da će dobiti 150 milijuna kuna više za provedbu zakona o hrvatskim braniteljima. Bio je prisutan i ministar unutarnjih poslova Vlaho Orepić koji će dobiti veća sredstva za jačanje sustava nacionalne sigurnosti. Prisutni su bili i ministrica regionalnog razvoja i europskih fondova te ministar prometa Oleg Butković koji je također prije par dana otkrio kako će dobiti više novaca isključivo kako bi se mogli sufinancirati projekti koji se financiraju iz europskih fondova iz fondova Europske unije. Jasno je također da će vlada ispuniti svoje obećanje prema smjernicama proračuna koje je ministar Marić predstavio prije desetak dana. Jasno je da kroz kartice ide 10 milijuna kuna više ministarstvu turizma. Ono što je zanimljivo prema smjernicama proračuna, to jest prema limitima koji su za svako ministarstvo navedeni, trebao bi se hvaliti ministar znanosti i obrazovanja koji trenutno šuti zbog toga što bi on možda trebao dobiti najveća sredstva. To bi s druge strane bilo sukladno HDZ-ovom predizbornom obećanju, odnosno HDZ-ovom predizbornom programu. Ono što je potpuno neizvjesno, kako si već na neki način Anka i najavila, je što će biti sa zaposlenicima javnih i državnih službi. Oni traže naravno povećanje osnovice plaće za 6% s 1.1.2017. godine, sukladno sporazumu iz 2009. godine. Pregovori još traju, nije sve gotovo. Vlada u slučaju bilo kakvog dogovora još uvijek može ići sa amandmanima na proračun. Predlažem da poslušamo ministra Marića. Pa naravno kao i uvijek puno tema, ali jedna od tema je bila naravno i državni proračun. Sutra će biti na sjednici vlade, nakon toga vlada, nakon što ga usvoji, odmah će biti upućen u Sabor i odmah ćemo naravno zamoliti da idemo sa radnim tijelima Sabora i sa raspravom kako bi se uspio izglasati do ustavnog roka. Jel? Zahtjev sindikata, hoće li biti utkan u taj proračun, taj novac koji zapravo nulite? To ćete sutra sve čuti detalje po pitanju normalno onoga što u proračunu predlažemo. Imali smo razgovore i nastavit ćemo razgovore sa sindikatima i čućete ovoga sve detalje. Je vam realno možda tražili, niste možda uspjeli čuti, imali su preskonferenciju? Nisam čuo preskonferenciju, sad ću ju pogledati, ali otprilike znamo, jučer smo bili, sjeli smo razgovarali, zahtjev i tako dalje, ali ponavljam, vrlo je kompleksna tematika i uvijek se moramo i biranim riječima odnositi prema tome. Čućemo sve skupa. Može. Hvala vam. Hvala vam.
Borba za novac traje doista do zadnjega. Igrom slučaja li ne, danas su u Banskim dvorima, baš dok je trajala ta rasprava, razgovor o proračunu, su bili i predstavnici nacionalnih manjina Milorad Pupovac i Vladimir Bilek, predstavnici srpske te češke i slovačke nacionalne manjine. Pupovac je samo po izlasku kratko rekao da su došli obići stare prijatelje, ali možda su, s obzirom da se razgovaralo o proračunu, o novcima, došli te stare prijatelje podsjetiti na stare dogovore. Naime, nacionalne manjine su tijekom pregovora s Andrejom Plenkovićem, još o pregovorima o podršci njegovoj vladi, imali čitav niz zahtjeva. Oni koji su zapravo o kojima se najviše pričalo u medijima, to su bile nekakva kadrovska rješenja, no nacionalne manjine su imali i određene materijalne zahtjeve, poput recimo srpske nacionalne manjine koja je tražila isplatu mirovina za građane srpske nacionalnosti koji su za vrijeme Domovinskog rata bili na okupiranim područjima. U svakom slučaju, sutra ćemo saznati sve te detalje. Ono što ćemo sutra vidjeti teško je 500 stranica, to je doslovno, da tako kažem, krvna slika Hrvatske države. Vidjet će se za koje će sve projekte vlada dati novac, koje će manifestacije, da tako kažem, podupirati, svaka plaća koja će izaći iz hrvatskog, to jest iz džepa Hrvatske države, će se vidjeti sutra u tom dokumentu. Proračun sutra na vladi, u petak već u Hrvatskom saboru, čitav niz odbora, 15 odbora mora o njemu dati svoje mišljenje, tako da su mogući i amandmani, kao što sam rekla, 500 stranica. Oporba će se sigurno žaliti što su tako u zadnji trenutak dobili taj dokument. Za Marića nema odbora zbog toga što ima svega tjedan dana da se taj proračun usvoji, ili zastupnici idu na blagdane. Hvala ti, Nikolina. Bila ovo Nikolina Zavišić, uživo sa Trga Svetog Marka. U oči proračuna napeto je između vlade i sindikata. Na ponudu koja je stigla iz Banskih dvora o povećanju osnovice plaća za 6%, sindikati su rekli ne, a posebno ih je povrijedilo nastojanje da vlada pravno propituje sporazum iz 2009. godine. Nova runda pregovora je u petak. Već 7 godina obećanje o rastu plaće za oko 180 tisuća nastavnika, medicinskih sestara i liječnika nisu se pomaknuli s mjesta. Prvu konkretnu ponudu vladi sindikati su dobili u utorak, no ne žele ju prihvatiti. 6% ste obećali, potpisali, ugovorili i nema izmotavanja, gospodo. Ne možete proći mukte. Ali ono što je eklatantno i važno, to je 6%, koliko je bilo oteto 2009. to se mora vratiti. Vlada nudi povećanje, ali manje. 2% početkom i 2% krajem 2017. Manje nudi i za isplatu za ostataka u 2016. Oni se kreću oko 1.400.000 kuna. Sindikati bi pristali na polovicu toga iznosa, a vlada im nudi tek 200 milijuna. Iako je ponudu dala, vladin tim preispituje pravnu valjanost sporazuma. Dovoditi u pitanje valjanost dokumenta koja nijedna do sada vlada nije dovodila u pitanje djeluje onako baš kao krik očajnika da pronađe neku formulu kojom će izbjeći svoje ne samo pravne obaveze, već moralne. Ne ispune li se uvjeti, prijete tužbama. Što kasnije ide tužba, to je već kamata, to je bolje ukamačena, su bolje ukamačena sredstva, jel? Jer nijedna banka vam toliko visoke kamate ne može dati koliko su zatezne kamate koje država daje za izgubljene sporove. Najbolje bi bilo kada bi se dogovor postigao do 15. prosinca kako bi ušao u proračun za iduću godinu. Već zna, više novca izdvajat će se za vojsku i branitelje. Rastvorili smo i otvorili krajnje osjetljiva pitanja. Da li HDZ se vraća u svoju staru politiku, a to je klijentelizam? Ko su klijenti? Kome se pogoduje, a koga se potiskuje? Inicijalni sporazum o rastu plaće donesen je 2006. kako bi se mizerno niska primanja u javnom sektoru bar donekle izjednačila s privatnim. Dogovor je bio da 3 godine za redom osnovica raste za po 6%. Ta je obveza isplaćena i 2007. i 2008. No 2009. donesena je odluka o zamrzavanju rasta osnovice i to zbog ekonomske krize. Sindikati su prvo prosvjedovali, a onda vladi Jadranke Kosor ipak popustili. Dogovor je bio da se ovih 6% iz 2009. vrati čim naraste BDP. Zato ne odustaju, a na izjednačavanju plaća ustrajaće i nakon ispunjenja obveze o 6%-tnom rastu. Ne smije se više dogoditi danas država zaboravi. Dakle, koliko rastu plaće u privredi, toliko rastemo i mi. S obzirom da je ta cijena rada podcijenjena,
mi tražimo da rastemo nešto brže. Osnovica plaće sada iznosi nešto više od 5100 kuna, rastom bi se digla na oko 5400. Isto povećanje 2009. obećano je državnim službenicima s kojima vlada također pregovara. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Spomen ploče u Jasenovcu za poginule pripadnike HOS-a, na koje je uklesani pozdrav za dom spremni, i danas je bila tema u Saboru. SDP-ovi zastupnici Bauk i Glavašević malim su performansom izrazili svoje neslaganje zbog činjenice da vlada još nije uklonila ploču, a posebno su bocnuli premijera Andreja Plenkovića. I sve su to napravili govoreći o sasvim drugoj temi. Mandatno-imunitetno povjerenstvo Hrvatskog sabora odbacilo je medijske prozivke o nepoštivanju zakonskih uvjeta pri imenovanju HDSSB-ova Josipa Salapića za zamjenu Branimiru Glavašu, koji je saborski mandat stavio u mirovanje, a MIP ističe da su pri imenovanju poštovali prijedlog HDSSB-a. Naime, mediji su objavili da Salapić nije mogao biti imenovan Glavaševim zamjenikom s liste HDSSB-HHS, jer su dvojica HDSSB-ovaca Vladimir Šišljagić i Dinko Burić, zahvaljujući broju osvojenih preferencijalnih glasova, imali pred njim prednost. Međutim, povjerenstvo uzima kao relevantan podatak prijedlog političke stranke vezano za zamjenika zastupnika. U postupku odlučivanja, a ni naknadno, nije bilo nikakvih prigovora, navodi MIP, priopćenju koje potpisuje predsjednik povjerenstva Žarko Tušek. Dodali su i kako su povjerenstvo ne upušta u preispitivanje unutar stranačkih dogovora. Saborski zastupnik HNS-a Goran Beus Richembergh kreće u kampanju za gradonačelnika Velike Gorice. Nada se kako će u tome dobiti i podršku SDP-a, no taj će odgovor morati još pričekati. Kada je proračun u pitanju, najavio je tvrdu raspravu. Komentirao je MOST-ov prijedlog o ograničavanju rasta dužnosničkih plaća, istaknuvši kako nema ništa protiv ako razlozi nisu populistički. Načelno da, jedno i drugo, ali pod jednim uvjetom, da to onda znači pad ove vlade. Jer ako HDZ nije u stanju voditi vladu i vladajuću većinu bez MOST-a, nego traži potporu oporbe, to znači da više nema većinu i to znači da vlada mora podnijeti ostavku. Isto tako obrnuto. Ako MOST misli da je opozicija popodne, a dopodne vlast, onda je to zrela situacija da se vlada povuče. Ne stišavaju se reakcije u Bosni i Hercegovini nakon izjave predsjednice države Kolinde Grabar-Kitarović da je najveća opasnost za Hrvatsku jačanje islamskog ekstremizma u susjednoj državi. Predsjednica ni danas ne popušta, pa skuplja nove oštre reakcije. Među ostalima, član predsjedništva Bakir Izetbegović uzvratio je da u Hrvatskoj buja ustaški ekstremizam, pa nikome iz BiH nije padalo na pamet to komentirati. Ova slika je iz bliske prošlosti, odiše ljubaznošću i međusobnim simpatijama rukovodstava Bosne i Hercegovine i Hrvatske. No odnosi Zagreba i Sarajeva nerijetko vise na ivici. Povod za novu krizu, različito viđenje razmjera ekstremizma u Bosni i Hercegovini. Za Kolindu Grabar-Kitarović u BiH će se vratiti hiljade ratnika iz Sirije i Iraka, a nakon demantija iz BiH i dalje ostaje pri svom stavu. Stojim iza toga što sam rekla, to potvrđuju i izvješća. Mislim da doista trebamo svi pogledati istini u oči i suočiti se, nažalost, sa trendovima koji dolaze, uključujući i povratnike iz takozvane islamske države. I vi imate svoj ekstremizam, poručuje Bakir Izetbegović hrvatskoj predsjednici u pisanom odgovoru. Nije dobro nazivati Bosnu i Hercegovinu neemancipiranom zemljom, te komentirati kako se Bošnjaci i Bošnjakinje oblače, kaže Izetbegović. I u Hrvatskoj buja ustaški ekstremizam i Hrvati odlaze na strana ratišta poput ukrajinskog. U Jasenovcu je otkrivena spomen ploča sa nacističkim pozdravom. Javnost se čudila nekim fotografijama sa ekstremističkim barjacima, pa smo mi iz Bosne i Hercegovine izbjegavali da takve pojave komentiramo. Slično je odgovorio i ministar sigurnosti Dragan Mektić, koji i dalje tvrdi da izvještaj SIPE na koji se poziva Grabar-Kitarović ne postoji. Mektić je ponudio službene podatke prema kojima je do sad u Siriji i Iraku bilo 226 građana BiH, a ne hiljade kako to tvrdi hrvatska predsjednica. Od toga se u BiH vratilo manje od 50. Kakav je interes da putem nesporazuma, iznošenja netačnih informacija, insinuacija razni, funkcionišemo i gradimo naše odnose? Pa ne može samo zato što je članica Evropske unije. Ako je Evropska unija to što se radi Hrvatska,
Da Bog da, ja nikad ne bio u Evropskoj uniji, nikad neću dignuti ruku za takvu Evropsku uniju. Ipak stavove Kolinde Grabar-Kitarović u Banja Luci je branio Božo Ljubić, saborski zastupnik izabran hrvatskim glasovima iz Bosne i Hercegovine. Izjava gospođe predsjednice se odnosila na, da tako kažem, jedan uvezeni radikalizam iz tog jednog radikalnog, radikalne islamske provenijencije povezane sa vehabijsko-selefijskim pokretom. Kada su odnosi dvije zemlje, kao na primjer Hrvatske i Bosne i Hercegovine, zategnuti, a ovo nije prvi put, to obično bude popraćeno burnim izjavama i reakcijama političara. Novoga puta možda čak je prednjače televizijska lica. Sve počelo od komentara Senada Hadžifejzovića iz Sarajeva, a završilo komentarom Zorana Šprajca iz Zagreba. Pouka iz vjeronauka, drugarice predsjednice, osoba može, ali ne može religija postati radikalna. Tumačenja vjera su vam banalna. Ne pristaje vam biti manijakalna, niti antiklerikalna. Greška vam je kardinalna. Pitajte bosanskog kardinala. Dakle, nema što, voditelj i pjesnik, duhovit kao Stečak, fin kao Trump, pa kad se drugi put požalite na loš humor u ovoj emisiji, koji nekad stvarno ima, sjetite se evo kakav humor moraju gledati Bosanci, inače čuveni po humoru na svoj račun, ali kako ni Bosna nije što je bila nekad, što bi humor bio. Boris Brezo, N1, Sarajevo. Predsjednica je inače kasno poslijepodne upriličila svečanost kako bi se zahvalila hrvatskim pilotima koji su nedavno sudjelovali u gašenju velikog požara u Izraelu. Na Pantovčaku nije odgovarala na novinarska pitanja, no ranije danas ispričala se roditeljima čijoj djeci jučer u Dubrovniku podijelila pakete s čokoladama srpskog proizvođača. Kaže da nije znala za sadržaj i da će djeci poslati nove čokolade hrvatskog proizvođača. Haško tužiteljstvo zatražilo je doživotnu kaznu zatvora za nekadašnjeg zapovjednika Vojske Republike Srpske Ratka Mladića. Tužitelji su istaknuli da je to jedina satisfakcija za žrtve i da svaka druga kazna ne može biti dovoljna za sve zašto se tereti Mladić. Inače, danas, tijekom posljednjeg dana iznošenja završnih riječi tužiteljstva, govorilo se o bjesomučnom granatiranju i snajperskoj vatri kojima su bili izloženi građani Sarajeva tijekom opsade, ali i događajima uoči tijekom genocida u Srebrenici, gdje su tužitelji iznosili skripte razgovora između Mladića i Radovana Karadžića te drugih generala Vojske Republike Srpske kojima pozivaju na progon i ubojstvo bošnjačkih civila i vojnika tijekom srpnja 1995. godine. Sutra je stanka, u petak će završne riječi iznositi obrana Ratka Mladića. Sada je vrijeme da general Mladić odgovara za ove zločine počinjene nad svakom od njegovih žrtava i zajednicama koje je razorio. Bilo bi nespojivo sa sudskom praksom u vezi sa odmeravanjem kazne pred ovim sudom, a bilo bi i uvreda za žrtve, kako one žive, tako i one mrtve. Bilo bi uvreda za pravdu, ako bi se izrekla bilo koja druga kazna osim najstrože koja je predviđena zakonom, a to je doživotna kazna zatvora. Jednom su ih pustili da prođu, sada ih vraćaju. Ping-pong kojeg Evropa igra s izbjeglicama se nastavlja, a njihove sudbene su sve neizvjesnije. Austrija grubo krši nedavnu odluku vlastitog visokog suda koji je suspendirao vraćanja do odluke Evropskog suda pravde, tvrde austrijske udruge koje dodaju da im u tome pomaže i Hrvatska. 35-godišnji Palestinac u Hrvatskoj čeka rasplet svoje sudbine. Mjesecima je bio u Austriji s roditeljima dok mu nije odbijen azil, a onda su mu jednog jutra prepričava vlasti pokucale na vrata. Došli su u 6 ujutro, spavao sam, otac im je otvorio vrata. Rekli su mi obuci se, idi s nama. Dva sam dana proveo u zatvoru, a onda su me doveli u Hrvatsku. I to zato objasnili su mu jer je dao otiske prstiju u Hrvatskoj. No on tvrdi, prvi put je ovdje. Ja sam došao iz Jordana u Francusku, iz Francuske u Njemačku, iz Njemačke u Austriju. I onda su me doveli ovdje. Ja ovdje ne želim biti. Što će biti dalje, ne znam. Samo čekam kao i mnogi drugi. Ne znamo što će biti s nama. Mogu zatražiti azil i vidjeti hoće li im biti odobren ili biti vraćeni. Mnogo je takvih priča. Od početka izbjegličkog vala u rujnu lani do početka ovog mjeseca Hrvatska je po Dublinskoj uredbi ukupno primila 557 osoba, od toga najviše onih koje je Austrija odlučila vratiti, čak 347 osoba.
Međutim, Austrijski visoki upravni sud suspendirao je i na čekanje stavio sve deportacije, odnosno vraćanja temeljena osnovom ilegalnog ulaska u toj zemlji do daljnjega. I to zato kako to tumače civilne udruge, jer se čeka odluka Europskog suda pravde u Luksemburgu, koji odlučuje jesu li izbjeglice zaista u Europu ušle ilegalno, posebno kad se zna da su vlade sudjelovale i u njihovom transportu. No odluku vlastita suda Austrija ignorira, optužuju tamošnje civilne udruge. Prvi puta u dugo, dugo vremena da austrijska vlada ignorira svoj visoki sud. No bojali smo se i ranije da će tako biti, jer Austrija se bliži limitu koji je postavljen na početku godine, 7.500 ljudi, i sada se pokušavaju riješiti što više ljudi. Dodaju da Slovenija odbija austrijske zahtjeve, dok Hrvatska to ne čini. Za nas je to igra koju Austrija igra. Vlasti su primijetile da Hrvatska potiho prima sve te ljude i ne diže puno buke zbog toga, pa sada to vide kao mogući izlaz i šalju sve te ljude. Centar za mirovne studije zato apelira na MUP da prestane primati i sama vraćati migrante dok Europski sud ne odredi što je legalno, a što ne. Dakle, kako bi izbjeglicama napokon, odnosno njihova ljudska prava se poštovala, odnosno da se smanji ta nesigurnost koja je cijelo vrijeme prisutna. Dakle, ta pravna nesigurnost koja ih prati od samog otvaranja takozvane balkanske rute, jesu se pravila i Dublinska uredba kao takva, stano da li se primjenjuje, ne primjenjuje se, pa na kog se primjenjuje, na koga ne. Ta nesigurnost ih nastavlja pratiti i sad. I dok CMS smatra da je bolje potencijalno ne kršiti ljudska prava, MUP s kojim su se danas i sastali odgovara: dužni su provoditi europske zakone dok su na snazi. Hrvatska ne može odbiti provedbu zakonodavstva Europske unije na osnovu odluka sudova drugih država članica. Nakon donošenja prethodne odluke suda Europske unije, nadležna tijela Hrvatske će postupiti u skladu s odlukom suda. A do tada ovi su ljudi i dalje prepušteni različitom tretmanu pojedinih država. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Sirijski pobunjenici u opkoljenom Alepu zatražili su hitno petodnevno primirje i pregovore o budućnosti grada te o evakuaciji ranjenika i civila. Rusija je objavila da je potencijalni američko-ruski dogovor o sigurnom izvlačenju pobunjenika i dalje na dnevnom redu. Dokument nazvan Humanitarna inicijativa, koju je potpisalo Vrhovno vijeće Alepa, poziva sve uključene strane da rasprave o budućnosti grada nakon što se popravi humanitarna situacija u pobunjeničkom dijelu podijeljenog grada. Njime se poziva i na evakuaciju oko 500 teških ranjenika iz istočnog Alepa pod nadzorom UN-a. Preuzimanje potpune kontrole nad Alepom, najmnogoljudnijim sirijskim gradom prije rata, bila bi velika pobjeda predsjednika Bašara al-Asada. On je bio CNN-ov Fred Pleđen. Ovo je Alepom 24 sata na dan, kiša granata uglavnom na pobunjeničkom području. Na liniji fronta ne bore se samo sirijski vojnici. Tu su i Rusi i Iranci, svi na vladinoj strani. Sreli smo palestinske borce koji tvrde da je ovo bivša bolnica terorističke skupine Jabhat al-Nusre, to jest Al-Qaidin ogranak fronta obrane. Svaki ozlijeđeni pobunjenik ovdje se dovozio. Vidite i deke, pogledajte sprave koje su koristili. Sirijske provladine snage dovele su na frontu teško naoružanje, pružajući velik udarac opoziciji. Pokazali su nam ručno izrađene minobacače i kemikalije koje su navodno pripadale pobunjenicima. Skladište se nalazi u prostoru koji je nekad bio osnovna škola. Sirijske snage odnedavno su i ovaj distrikt oslobodile. Nema još znakova smirivanja borbe. Nakon što je palo nekoliko distrikata, sirijske snage nastavljaju napadati. Poginelo su stotine ljudi u posljednjih nekoliko dana, a tisuće civila ostalo je zarobljeno. U intervju za CNN, sirijski general vladinih snaga izjavio je da se sigurno neće zaustaviti dok se militanti ne povuku. Ako oni ne žele otići, ako nastave s borbom, s bombardiranjem naših ljudi, vojnika i civila, onda ćemo i mi nastaviti raditi ono što radimo. Jedino to, sasvim jasno, svi u Alepu mogu vidjeti i čuti. Fred Pletgen, CNN, Alepo. Njemačka kancelarka Angela Merkel dobila je jučer na izbornoj konvenciji CDU-a potporu za još jednu kandidaturu na mjesto kancelarke. No najavila je veliki zaokret u svojoj politici. Nema više politike širom otvorenih vrata. Ne samo da će, ustvrdila je zagovornica, učiniti sve da se ne ponovi situacija iz jeseni prošle godine, kada je u Njemačku nahrupilo gotovo milijun imigranata, već će se u Njemačkoj uvesti i zabrana nošenja burke. Burku treba zabraniti gdje god je to zakonski moguće, a njezino nošenje neprimjereno je u Njemačkoj. Potpuno
pokrivene žene nemaju šansu za integraciju, stvrdila je Merkel s govornice tijekom konvencije u Essenu. U ponedjeljak s kancelarkom Merkel sastaće se hrvatski premijer Andrej Plenković. Za to vrijeme ministar vanjskih i europskih poslova Davor Ivo Stier sudjeluje na sastanku ministara vanjskih poslova NATO-a u Briselu. Jedna od tema uz razgovor o partnerstvu, na kojem sudjeluju kolege iz zemalja partnera u misiji Odlučna potpora, bit će Afganistan. Održat će se i sastanak povjerenstva NATO Ukrajina, tijekom kojeg će ministri raspravljati o suradnji NATO-a i Ukrajine te o sigurnosnoj situaciji u toj zemlji. Talijanski senat glasa o proračunu za iduću godinu. Proračun je već prošao donji dom parlamenta i bude li potvrđen u senatu, premijer Matteo Renzi odstupit će s dužnosti. Renzi je htio dati ostavku u ponedjeljak nakon što na referendumu nije prošla njegova ustavna reforma, ali ga je predsjednik Mattarella zamolio da ostane na dužnosti do izglasavanja proračuna. No Renzi će ipak podnijeti ostavku večeras u 19 sati. Mjesec dana nakon što je počela afera sa zaraženim mesom, mahom pilećim iz inozemstva, ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić odlučuje posjetiti domaće proizvođače. Iako je jedan od njih također imao salmonelu u svojim proizvodima, ministar je uvjeren da je domaće domaće i svima preporučio hrvatske proizvode kao najkvalitetnije i najzdravije. Nakon što je u okolici Varaždina obišao nekoliko pogona hrvatskih proizvođača proizvoda od piletine i uvjerio se u njihovu strogu kontrolu kvalitete, ministar Tolušić nedvosmisleno poručuje: kupujte i jedite hrvatsko. Danas ste se i vi uvjerili što znači kvalitetno, što znači hrvatsko, što znači stroge rigorozne kontrole, i nakon ovoga svega, a siguran sam i nakon onoga što ćemo vidjeti tokom današnjeg dana, ja definitivno mogu reći da ono stvarno možemo biti sigurni kad kupujemo hrvatsko. U varaždinskoj Koki potrudili su se demonstrirati mu opsežne mjere za osiguranje zdravstvene i druge kvalitete. Kažu, jedino ne mogu parirati dampinškim cijenama, ali drže do kvalitete. U Koki je godišnje preko 100.000 različitih analiza se napravi u cilju kvalitete vindija i garancije Cekin proizvoda. I to je naša istina. U Čakovičkom Pipu, u vlasništvu Perutnine Ptuj, čvrsto demantiraju da su njihovi proizvodi bili neispravni. Salmonella infantis je pronađena u jednom uzorku, međutim ona po svim zakonskim parametrima nije opasna, nije kriterij za sigurnost hrane. Nitko do sad nije rekao da termički obrađena piletina, ama baš, ne može biti nikako štetna i ne može ništa desiti, jer čak ni Japanci koji jedu suši ne jedu sirovu piletinu. Znači, nisam upoznao čovjeka koji je pojeo sirovu piletinu. Štetu su doživjeli i drugi proizvođači, jer su hrvatski kupci počeli izbjegavati svu piletinu. Ministar kaže da će posljedice biti kratkotrajne, te da se o tome jednostavno nije smjelo šutjeti. Mogli smo ne obavještavati javnost. Znači, možemo i to, a mislim da je to prvo ono što javnost ne bi apsolutno htjela i trebala znati. No čini se da se niko ne namjerava sporiti oko naknade štete. Dapače, podržavaju ministra. Iako je bilo puno nespretnosti u komentarima i u tim analizama, čak i značajnih netočnosti, mi pozdravljamo inicijativu ministra, jer je ovo prvi ministar koji je nakon 20 godina se uhvatio u koštac s jako teškim problemima, dubiozama koje traju od početka 90. godina. Ja mu želim veliku sreću i snagu i energiju da izdrži, jer ovo nije teško izdržati. On je ušao u osinje gnjezdo. A da ministar nastavlja jahati istim smjerom, pokazuje i njegova najava da će svi oni koji su se prijevarom uknjižili na tuđa zemljišta temeljem izjava s dva svjedoka biti izbrisani iz ARKOD-a i neće dobiti poticaje za aktualnu godinu, a primjereno će ih kazniti da ne budu poticani ni u idućim godinama. Ivan Hrstić, N1. A o sigurnosti hrane pričalo se i u Saboru. Ministar Tolušić stigao je nakon Čakovca i Varaždina i na zajedničku tematsku sjednicu Odbora za poljoprivredu i Odbora za zdravstvo. Priču donosi Tina Kosorgiljević. Zaražena hrana koja je nedavno povučena sa polica hrvatskih trgovina zabrinula je svakog, pa i saborske zastupnike. Stručnjaci su izložili koji nas propisi štite, ali isto tako i ukazali na ono što u sustavu treba popraviti. Hrpa podataka je prisutna koja se razmjenjuje između različitih institucija, između laboratorija, između zavoda. Šalje se Europskoj agenciji za sigurnost hrane, Europskoj komisiji na tjednoj, na dnevnoj, na godišnjoj, na mjesečnoj razini. I onda kada u stvari dođe do situacije da nešto nije u redu, onda stanemo i ne znamo što sada dalje, kom smo šta poslali, jesmo li poslali, jesmo postupili, nismo postupili. Mislim da je to recimo jedan krvotok
koje bi možda trebali rehabilitirati. Treba unaprjeđivati rad laboratorija, ulagati u edukaciju, a kontrole moraju biti proaktivne. Mi smo što se tiče bolesti koje se prenose hranom prilično slični zemljama Europske unije. Trend epidemija je stabilan, broj salmoneloza pada, isto tako i broj epidemija uzrokovanih salmonelom. Ministar zdravstva Milan Kujundžić smatra da sustav, kada je riječ o sigurnosti hrane, nema velikih slabosti. Uvijek je napomena da određene stvari možemo brže reagirati, bolje reagirati, tako da kada bi u jednoj riječi išao reći, onda bi bilo otprilike opreza nikada dosta, uvijek možemo popraviti neke stvari, ali u ovome trenutku hrvatska nacija nema niti jedan razlog za ozbiljniju zabrinutost uz globalnu zabrinutost. Službe rade dobro, smatra i ministar poljoprivrede, koji je u Sabor došao iz obilaska domaćih proizvođača piletine. Zadovoljan je, kaže, onim što je vidio i stoga promovira upravo domaće meso. I danas mogu sigurno reći, to sam mogao i prije, da je taj dio segment tog mesa kojeg jedemo, ono koje je hrvatsko, apsolutno zdravstveno ispravno, iznimne kvalitete i pod maksimalnim rigoroznim kontrolama. Ono meso koje dolazi u Hrvatsku kad govorimo o segmentu mesa, vjerujemo dobrim dijelom papirima, što je logično s obzirom da smo na zajedničkom tržištu, ali činjenica je da neke stvari očito moramo pojačati. Europarlamentarka Biljana Borzan istaknula je kako je ipak očito da neke stvari treba popraviti. Očito da su se neke stvari neželjene dogodile, čak smo imali nažalost i jedan smrtni slučaj. Znači, reći da je sve u redu je roditeljima stradalog djeteta nije apsolutno nikakva utjeha. Čitavo je more propisa koje se bave sigurnosti hrane na europskom nivou. Države u EU, pa tako i Hrvatska, mogu uvesti i strože propise od onih europskih. Primjerice, Danska i Švedska imaju dodatne propise koje uređuju uvoz i promet jaja. Slično može napraviti i Hrvatska, ali u skladu sa europskim propisima o slobodnom tržištu. Tina Kosor Giljević, N1, Zagreb. Krešimir Komljenović, djelatnik HEP-a, svojim je inovacijom u godinu dana uspio HEP-u uštedjeti 5 milijuna kuna. To ga je odmah lansiralo u kandidata, a danas i dobitnika inovatora godine. O kakvoj inovaciji riječ zna Mirela Bačić. Cijevna konstrukcija za mjerenje protoka tekućina. Naziv je ovogodišnje inovacije godine, a osmislio ju je zaposlenik Hrvatske elektroprivrede Krešimir Komljenović. Ovom inovacijom postignuto jedno veliko poboljšanje točnosti, tako da se sadašnje to inovativno mjerenje može koristiti za obračun količine otpadnih voda sa velikom točnošću. S obzirom da je konstrukcija nastala idejom inženjera Komljenovića, ali uz pomoć operative HEP-a, koja je na njoj radila godinu dana, raspodjela prava intelektualnog vlasništva je upitna. Imenovanje izumitelja ide meni, a vlasništvo u pravnom smislu je vlasništvo HEP proizvodnje. Naime, Hrvatska nema jasan pravilnik, kao niti zakon, kada su posrijedi inovacije nastale na radu, odnosno poslu. Da smo mi imali zakon u zadnjih 16 godina koliko ga Hrvatska nema, onda bi vjerojatno i HEP već imao po čemu je obračunati naknadu i točno bi se znalo kakva su prava autora, koji je u ovom slučaju gospodin Komljenović, a kakva su prava i obveze poslodavca koji primjenjuje njegovu inovaciju. Inovacija u mjerenju protoka tekućina štedi novac. Primjerice, u pogonu ELTO u zagrebačkom HEP-u, gdje je Komljenovićev inovativni sustav ugrađen, uštedio je 5 milijuna kuna. Potražnja za ovakvim rješenjem uskoro bi mogla postati velika. Ovakvo mjerenje je jako korisno za svakog gospodarstvenika koji ispušta otpadne vode, a teoretski bi se moglo primijeniti i na nekim drugim vrstama tekućina, tako da bi se na veoma velikom broju moglo primijeniti. Nadležnoj ministrici gospodarstva Martini Dalić iz Udruge inovatora Hrvatske poručili su kako nude pomoć i prijedlog za nacrt zakona o inovacijama na radu i u svezi s radom. Pa ja se nadam da će ova vlada ipak, s obzirom na sve one izjave koje je novi premijer gospodin Plenković govorio da će njihova politika biti usmjerena na razvoj gospodarstva, razvoj inovacija i otvaranje novih radnih mjesta, ako budu željeli to ostvariti će puno lakše ukoliko bude ovaj zakon u primjeni. Unatoč tromoj birokraciji, nedefiniranim zakonima i nedovoljno motivirajućoj poslovnoj okolini, Hrvatska još ima inovatora koji u sustavu pronađu viziju napretka. Mirela Bačić, N1, Zagreb.
Prema svemu sudeći, počele su najavljene inspekcije Ministarstva prometa usmjerene protiv vozača Ubera. Kako neslužbeno doznajemo, na području Međunarodne zračne luke Zagreb iz prometa je isključeno desetak vozila koje koriste vozači partneri Ubera. Prema navodima očevidaca, inspekcija cestovnog prometa oduzela im je tablice zbog obavljanja taksi prijevoza, odnosno zbog toga što nisu imali dozvolu za autotaksi prijevoz. Iz Ubera su za N1 potvrdili da će u ovom slučaju stati u svoje partnere vozače, te da će svima koji to zatraže pružiti pravnu pomoć te osigurati zamjenska vozila kako bi nastavili s radom. Ponavljaju da vozači partneri Ubera nisu autotaksi prijevoznici, već se bave najmom vozila s vozačem. Protiv današnje inspekcije ništa protiv nemaju taksisti iz Velike Gorice. Da ste bili, imali bi priliku vidjeti ekipu inspekcije Ministarstva prometa, koja u redovitom svom obilasku ovdje često dolaze, i danas su imali jednu akciju koja je trajala nekoliko sati i vidjeli smo desetak, grubo procjena, desetak vozila koja, prijevoznika koji voze preko Uber aplikacije, i oni su odradili to nekakav nadzor u kojem smo mi vidjeli da smo poskidali tablice. U Splitu se, makar zbog turizma, mogu čuti različiti jezici. Kineski i arapski doduše još uvijek nešto rijeđe. A baš ta dva jezika su ona za kojima među Splićanima vlada prava pomama. Sve više onih koji žele naučiti. Priča Jelene Tešije. Ni hao, wo jiao davure, wo arshi wu suile, wo shi kulodija ren, wo jiao siku ren. Ili u prijevodu na hrvatski, zovem se Davor Ljubenkov, imam 25 godina i živim u Hrvatskoj. Ovaj student računarstva ujedno je jedan od 20-ak entuzijasta koji su lani godinu dana učili kineski jezik na Filozofskom fakultetu u Splitu. Što se tiče komunikacije, mislim da dosta ljudi ima predrasude i kineski je po tom pitanju dosta jednostavan i samo u godinu dana možete puno toga naučiti. Do sad je kineske turiste, kojih je u gradu pod Marijanom svake godine sve više, samo pozdravljao i time izazivao osmijeh na njihovim licima. No ne planira rastati na tome. Svakako želim iskušati zapravo možda već ovo ljeto kako je to pomoć Kinezima u našem gradu. Da u Splitu vlada prava navala na učenje kineskog jezika svjedoče i popunjene grupe za novi tečaj koji počinje u novoj godini u klubu Mladih Split. Planirali smo najprije samo jednu grupu od 15 ljudi, međutim interes je bio ogroman, tako da smo dogovorili tri grupe, s tim da je i lista čekanja već popunjena, mogli bismo još tri grupe osnovati. Kineskom jeziku, glazbi i kulturi Splićane će u 4 mjeseca tečaja podučavati djevojka koja je iz Kine preselila u Split i koja već ima iskustva s podučavanjem Splićana. Studenti su vrlo aktivni, entuzijastični, uvijek pitaju brojna pitanja i jako su zainteresirani za kinesku kulturu, tako da zaista uživam u podučavanju. Uz kineski, stanovnici Dujmova grada odnedavno mogu učiti i još jedan egzotičan jezik, arapski. Ponosna sam što imam priliku, zahvaljujem i znači mi jako puno. S obzirom da ja, Bogu hvala, kažem muslimanka sam, čitam Kur'an na arapskom jeziku, sad imam priliku još obogatiti svoje znanje koje je skromno. I sve to zahvaljujući magistrici lingvistike i portugalskog jezika koja je živjela u Egiptu godinu i pol dana i sada svoje znanje jezika u splitskoj infozoni prenosi sugrađanima. U nekih dva mjeseca bi već mogli ljudi imati nekakvu normalnu komunikaciju, već bi se mogla i tekako naučiti sa dosta rada. Kao što je slučaj i s kineskim jezikom, i ovdje se prijavilo puno više ljudi nego što kapaciteti to dozvoljavaju. Pa su u planu novi tečajevi jer su Splićani očito gladni znanja. Jelena Tešija, N1 Split. A naslovnica Time-a za osobu godine ide Donaldu Trumpu. Time ga je pritom nazvao predsjednikom Razjedinjenih Američkih Država i osobom za koju se smatra da je najviše utjecala na vijesti, koliko na dobar, toliko i na loš način. U konkurenciji je bilo još 10 osoba, među kojima je bila i njegova protukandidatkinja Hillary Clinton iz Demokratske stranke, predsjednik Turske Erdogan, pjevačica Beyoncé, Mark Zuckerberg i ostali. Inače, ova je Trumpova 10. naslovnica Time-a. Već danima se budimo u minusima. Hoće li se hladno vrijeme nastaviti, pogledajte u prognozi. Te Blažević. Dragi gledatelji, dobro vam večer.
Sunčano i vjetrovito na moru, na kopnu, maglovito, oblačno i hladnije. Šarolike su vremenske prilike već danima. Razlike će biti jasno vidljive i noćas. Noć će na kopnu biti pretežno tmurna, što zbog magle, što zbog niskih oblaka, dok će duž obale noćni sati biti pretežno vedri. Tek bi dijelovi sjevernog Jadrana mogli biti magloviti. I sutra bi u najsjevernijim obalnim predjelima dan mogao početi maglom, dok je krajem dana izgledniji razvoj niske na oblake, uglavnom na sjevernom Jadranu, dok će drugdje na moru veći dio dana biti pretežno vedar. U unutrašnjosti će biti tmurno, osobito u prvom dijelu dana, iako se magle niski oblaci ponegdje mogu dulje zadržati. Sunce će dakle sutra na kopnu ponovno biti u dosta nezavidnom položaju. Iako su sutra u unutrašnjosti sunčana razdoblja upitna, nema sumnje da će biti dosta mirno. Kao što vidimo, vjetar će biti slab. Na moru će još samo tijekom jutra bura puhati umjerenom jakosti. Strujanje uz na oblaku naravno definirat će temperature, uglavnom negativnog predznaka tijekom noći, na kopnu do čak -7, -8. Duž obale će biti manje hladno, kao što vidimo, većinom od 1 do 7. Sutra će sa zapada u naše krajeve pritjecati malo topliji zrak. Ipak u predjelima gdje se magla i niski oblaci dulje zadrže, temperature će teško rasti. Stupnjevi će i u nastavku tjedna ovisiti o duljini trajanja maglovitih i oblačnih razdoblja, od petka sve izglednijih i na moru. Dijelom sunčano i uglavnom suho, kao što vidimo, trebalo bi biti sve do kraja tjedna. U nedjelju je prema kraju dana izgledan porast na oblake na sjevernom Jadranu, što bi moglo rezultirati kojom kapi kiše. Bio je Dnevnik. U Dnevniku 22 sata s vama će biti Mašinka Vukadinović. Hvala vam na pozornosti i doviđenja do sutra.